Za razliku od dosadašnjih godina kad se igrala po gradskim četvrtima, 10. izdanje malonogometne lige mjesnih zajednica grada Mostara Vjekoslava Rapović 2016. prvi će puta biti održano u gradskom središtu, točnije iza 10. osnovne škole. Nalazimo se na igralištu iza 10. osnovne. Kao što vidite iza mojih leđa, radovi se odvijaju intenzivno i užurbano nakon nekih perpetija u samom gradu i funkcioniranju gradskih poduzeća. Uspjeli smo otkočiti, znači kreće se punom parom. Održavanje lige iza 10. osnovne nije uopće upitno, znači igrat će se i stići ćemo sve na vrijeme, završit ćemo do završice Lige Hercegovine. Dakle, unatoč nagađanjima, radovi na izgradnji dva terena idu planiranom dinamikom, provedene su električne instalacije, a u pripremi je i montaža sjedećih mjesta, tako da će do početka natjecanja sve biti spremno.